Zdravo roko, priđe stiti, po rođenju vremeniti, na prsima slive sliku, križa nosiš i u Jeruzalem na mladom Magaretu, koga još nitko nije bio uzjakao. Cvjetnica je to, da kako smo znali. Mlado pule Magareće, obično uvijek razigran, danas kao da je čutio koga to nosi na svom samaru, pa je ponosno podigao glavu, naherio dugačke uši, repom umiljato mahao u ritmu maslina mašući i hosana pjesme razdragane. Susprebao je svoj vragoljasti hod i podizao svoje noge kao da stupa u mimohodu svečanom. To on danas nije običan tvrdoglavi magarac na samaren teretom pod kojim se posrče i otrpi bezbroj udaraca i povika čuš, čuš, tovare.
on danas nosi kralja nad kraljevima, čime se nijedan magarac nije mogao pohvaliti, osim onoga koji je nosio Mariju iz Nazareta u Betlehem, a i onda su ga bidnoga optužili da je pojeo slamu iz jaslica u kojoj je Josip položio novorođeno dijete Isusa. Bidni tovar, s kojim ljudi nazivaju nepoćudne, tovare, da li tovare, jedan. Govori ja tebi tovaro isto je. Govoriš kada tovare ve. Vezivali su mu glavu oglavom, putili mu putilom noge da ne uđe u tuje, u ščetu, a on bi zadovoljno, zadovoljan sa malo mogoruša i slobode, radosno pjevao svoju pjesmu od dva glasa i u svim molovima i durovima, skalama i tonovima magareći, pa bi se zadovoljno zaigrao, zafrdolao, kako mi to kažemo, i povalio bilo gdje se na putu našao. Gledajući te, časni, mladi tovare, poželio sam i ja biti Kristov magarac i biti ponosan kao i ti da ga mogu nositi i usred raspjevanog, a i razljuralenog mnoštva od Hosana do Raspniga. Znam da to nije lako, da treba ukrotiti u sebi tu tešku tovareću čud, svojeglavost, tvrdoglavost. Treba biti spreman dati se vezati, zauglaviti se, skutati, da ne bi skrenio na stramputicu, na neke druge livade tuđe, đavolske čak, otrovne, koje se iznova zabavno nude, da ne bi odlutao za podivljalim krdima kojih je u našem svijetu sve više. Treba biti spreman podnijeti poruke, progon i muke svakojake i preuzeti teret koji često premašuje snagu pod kojom se posrče islama, pa dođe poriv stati, ne ići dalje. Da želio bih biti Kristov tovar, da uz Isusa uzmognem nositi sebe sama i braću svoju, nemoćnu, ranjenu, na putu, kao magarac milosrdnog Samarijanca. Ne znam gdje si bio kad je Isus bio razapet. Možda si, kao svaki dobar tovar, slijedio svoga gospodara i negdje iz prikrajka gledao i pjevao svoju tužaljku. Tužaljku koja se doskora prometnula u himnu pobjedničku i aleluja. Zajedno s tobom pjevam i relem od radosti uskrsne, brate magarče, Kristov tovare i vas ante, aleluja. Slavačas i hvala. Oh.
reci Gospodu sveti grad. Živi Gotska djeca, operi me svega od moje krvi.
zakone svoje priznajem, grijeh je moj svakda predavno. Tebi samom, tebi ja sam zgriješio i učinio što je zlo pred tobom. Pomiluj me, Bože, zašto grije moje, pomrsiti može bilo se. Ćeš biti kad progovoriš, bez prijekora kad presudiš. Evo ti ljubiš srce iskreno, u dubini duše učiš me mudrosti. Sinu i Duhu Svetomu, kako bjaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O Gospodina uče, svita spasenje, srce naše stavimo, grije i taštine ostavimo. Isusa muke i uzroke spominjajmo prigorke, krunu trnovu i uzicu, križ teški čavle i sulicu. Otvorene i sulicom probodene, koj proliše krvi vodu, zaoprati našu zlobu. Skrušenoga svi molimo, da nas čuva svake tuge, rata, glada, smrti.
Jedinoga, na blagoslov moju
Ja se kajem, Bože mi, Otca Boga, prijavnoga Tvoje srce, gorko cvili, jer uvijedi tebe Boga, milosrđe. Luže ženo ljubav,
sam ja i strašim se, dok dolazi pretresanje i buduća srđba. Kad se stanu kretati nebesa i zemlja, dan onaj dan srđbe, bjede i nevolje, dan veliki gorak jako. Daruj njima, Gospode, i svjetlost vična svjetlila njima. Osvobodi me, Gospode, od smrti vječne. Udaj onaj strašni, kad se Žuči.
Ispovidite se. Grihe teške ostavimo.
slave. Hvala je, Bože, sve.
od Oca. Yeah.
izričem ono što svi u srcu sada nosimo, a to je ta riječ, hvala. Ja sam uživao, iako sam ovo po 27. put slušao. Ali, zaista, i komentirao sam sa fra Ivanom mnoge stvari, jer Ivan, fra Ivan je jedan od najredovitijih. Je on uvijek iz druge župe, uvijek izvuče nešto lijepo, nešto posebno. Mislim da smo vidjeli kako je ta naša vjera bogata, pa su ove melodije morske na svoj način lijepe, a ove naše zagorske su na svoj način moćne. E tako, kako ja pa imamo da ti je biti u crkvi u Lišanima, kada oni bili, onda bi vidio kako se i cijela crkva tresi. Dobro, evo završavamo. Dobro došao će biskupe, on će sigurno reći koju riječ. Ovo je crkva Svetoga Križa. Ja sam u ovoj crkvi kršten. Ovdje se naređen, on se rekao prvu svetu misu, ovaj glavni oltar, oltar Svetoga Križa. I nekako mi je na šarpšće Svetoga Križa križ, posebno na srcu. A moram priznati da mi je jedna od najdražih pjesama uopće u naših pučkog pjevanja, pjesma Krajeve idu zastave. Ili kako bi to Pirovčani rekli, varijaciji Kralja Boga. To je vrlo zanimljivo da ta himna na križu pjeva mnogo grupa sa različitim prijevodima, jer je takav original latinski. I to je bogatstvo našega pučkog pjevanja i naše kršćanske, katoličke duše Hrvatske. Pa evo, na kraju ja ću pročitati što sam napisao lani na Veliki petak, dakle 2023. Stojim pred tobom, rabi, raspetim na drvu križa. Razmišljam. Toliko smo se navikli na to drvo križa da tebe na križu vrlo često gotovo i ne zapažam. Križ kao da sve više postaje tek modni privjesak, ukras ili spomenik nekakav, ali bez tebe na križu. Križ kao da postaje znak koji u ovom našem vremenu mnogima sve više smeta i uznemiruje ih, pa ga skidaju sa sebe, sa zidova svojih kuća, s javnih ustanova, bacaju ga, razbijaju i ruše čak i na grobovima spomenika pa i sa zvonika i htjeli bi znakom križa prekrižiti sve križeve tvoje, maknuti ga sa svih raskrižja i putova života u bespućima ove doline suza. Zato se večeras klanjam i sagibljen duboko pred tobom na križ. I osjećam kako je to premalo. Trebao bih se baciti na zemlju, na koljena, ničice, kao ti pred nama u vrtu Getsemanskom, pred nama na večeri posljednjom. Još više, trebao bih se prostrijeti cijelim bićem po zemlji ovoj grešnoj, pred tobom na križu, svučenom do gola, prikovanim na drvo, uzdignutim prema nebu visoko, ukopanim u zemlju duboko, pred tvojim raspetim, pred tobom raspetim između dva razbojnika, pred glavarima svećeničkim, pred herodima i pilatima, pred lažnim svjedocima, pred mnoštvom zavedenih, što viču u očaju i bijesu, siđi s križa. Pred tobom raspetim, pred srcem i očima Majke Marije, pred Ivanom i Magdalenom srca, odenom sulicom, ruku raskrijenih na zagrljaj, slušam skrušeno kako ti žedna usta izgovaraju najljepše ljubavne riječi ikada izrečene u povijesti svijeta. Oče, oprosti, ne znaju što čine. I danas ćeš biti sa mnom u raju.
Dovršeno je. Dovršeno je. Dovršio si najveće djelo Božje, udahnuo si duha svoga i očeva u ovu našu zemlju smrtonosnu. Na križu tvojem je stvoren novi svijet, novi čovjek, novo kraljevstvo ljubavi i mira. I vidje Otac žrtvu svoga sina na križu i sve što bijaše činio i učio, prolazeći svijetom, i bi dobro. I bi veoma dobro. Klanjamo se tebi, Krista, i blagoslivljamo te, jer si u svojem svetom križu svijet otkupio, pa da mi je i dolinom smrći proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Stojim, evo, večeras, pred tobom, raspeti, na drvu križa moga naroda hrvatskoga, moje crkve i svijeta, i zajedno s pukom tvojim vjernim pjevam zanosno, kraljeve iđu zastave. S nama, vama. Najprije sretan i blagoslovljen Uskrs.
kad nisam prije stigao. Imao sam u katedrali jedno vjenčanje, jedne Šibenke i jednog Ogulinca iz moje bivše župe. Kažu, ako je on tražio u Šibeniku, bolju nije mogao naći. A ovi opet govore, ako je ona tražila tamo u Ogulinu, ni ona boljeg nije mogla naći. Onda sam morao kreći. Poznao već jednu i drugu obitelj, tako se potrefilo. I nadao sam se da ću ranije stići, ali evo, Bogu hvala, uspio sam uhvatiti bar jednu pjesmu od jezera. I svakako naše domaćine, kojima zahvaljujem da su ove godine oni bili ovdje u Vodicama sa župnikom, sestrama, svim suradnicima. A onda po obećanju od prije sad bi slijedio Pirovac. Znači do godine ako Bog da u Pirovcu. Da Bog da se i župnik oporavi. Kaže, recite ohrabrujuću riječ. Nema veće ohrabrujuće riječi od Kristi uskrsa. Dakle, nema veće. Ne znam da li ste se kroz veliki tjedan, veliki petak, evo kako je biskup Ante jednu svoju pjesmu opet lijepo izrecitirao, jedno razmišljanje na veliki petak, da li ste se pokušavali uživjeti u apostol? Što je za njih značila velika subota? Dakle, najdublje moguće razočaranje. Trenutak, dan kad je sve izgubilo smisla. Išli su za svojim učiteljima. Vjerovali su da će on sve promijeniti. I onda dožive da se on preda bez borbe. Da se preda da ga uhiste, da ga osude, da ga nevina razapnu, da ga moraju sahraniti. Da navale kamen u ploču, dakle sve je gotovo. I baš tad kad mislimo da je sve gotovo i da je sve propalo, e onda Krist dođe među njih i kaže, ja sam živ, mir vam. Ono što bi ja volio za sebe i za svakog od vas, da uspijemo to svjetlo uskrsnuće, Kristove pobjede života nad smrću, pustiti da obasja sve pore našega života. Svako razočaranje, svaku muku, svaki nesporazum, svaku teškoću, sve s čime se nosimo da obasja svjetlo Kristovo uskrsnuće. I onda će sve dobiti smisao i vodit će nas prema njemu. Evo to vam želim, sretan i blagoslovljen uskrs.